sam malo poslužiti ovom tehnikom. 1939. godine u vrijeme Banovine Josip Horvat objavio jednu knjigu u 2 sveska, Kultura Hrvata kroz 1000 godina. Vrlo važno, 1000 godina. Bilo bi dobro da današnja hrvatska intelektualna elita pozna tu hrvatsku kulturu kroz posljednjih 1000 godina. No, koliko oni poznaju ili ne poznaju, ja bi samo skrenuo pozornost na naše medije i čak i na Sabor. Dakle, u 4. poglavlju Josip Horvat onda govori iz Irana dolaze Hrvati. Pa sam ja pročitao tu njegovu knjigu iz 1939. Ja sam rekao, o čemu ove priče, ne? I to me bubnulo da ja njemu nisam vjerovao. Onda sam našao knjigu od svećenika, doktora, profesora Silvija Grubišića, koji je u Americi tamo imao je službu i objavio knjigu Od pradomine do domovine. Taj čovjek je isto nije vjerovao, pa je zapalio u Iran i Afganistan, tamo je hodao, dakle, vidio sve u izvornom obliku i napisao i objavio u toj svojoj knjizi jedan tekst na aramejskom jeziku i pismu koje je preslik suvremenog hebrejskog pisma. I u tom pismu piše lijepo Hrvati. On je pročito, dakle, čovjek stručan za aramejski jezik i judaizam i tako dalje. Dakle, i on je to dobro napravio. Da bi prekinuo sada o tom dijelu, 1991. godine objavio sam knjigu Staroiransko podrijetlo Hrvata u dobre konzultacije, a sada pokojnog, žao mi ga, Mate Marčinka, koji je poslije objavio knjigu Indo-Iransko podrijetlo Hrvata. Dakle, imamo masu tih dokumenata i čvrstih dokaza. No, idemo dalje. Kad govorimo o tom starovjekovnom Iranu, ovo je karta jednog njemačkog autora iz 19. stoljeća i sad možemo govoriti, ova Hrvatska je tu, središnji Iran oko jezera Hamun. I grad Kandahar se danas zove po Aleksandru Makedonskom. Inače, u vrijeme kralja Darija i ranije, taj grad se zvao Rvat i Hrvat i Harvati. Plemenska zajednica oko toga grada su ljudi koji žive ovdje, njihovi potomci u Hrvatskoj, češće prezime u Zagorju Burić. Idemo dalje. U Avesti, Svetoj knjizi Mazdaizma, ovo što ste malo pregovorili, sad imate potporu, kaže ovako da je ovaj tekst gore na Pahlavi pismu, ovo tu gore i ovo tu, ovo je moj dole prijevod toga, kaže ovako: ja, veliki Bog, Ahura Mazda, stvorio sam blaženu, moćnu Hrvatsku. U Avesti. Taj tekst navodi Bal Tilak u knjizi Artička pradomolina Veda, u kojem on razglaba o Vedama, ali kaže da je Avesta i jezik Aveste stariji od vedskog jezika. I u toj knjizi njegovoj on nabraja te sve ta sva kraljevstva koja idu u red, dakle, vedskog i predvedskog razdoblja. Ovo je to vedsko razdoblje, mi ga možemo, avestičko razdoblje možemo nazvati i čovjekom koji je najviše pridonio mazdaizmu i mazdaističkoj religiji, a mazdaizam je prva monoteistička vjera i prva vjera spasenja. Temelj svim budućim još 6 monoteističkih vjera. Kad o tom govorimo, onda možemo tvrditi da je to tako. To vam je vjera koja, kad dođete u našu katedralu, odmah imate s desne strane svetu vodu, a kod oltara imate svetu vatru. To su vam mazdaistički simboli. Da? Dakle, ajde još samo jednu reći. U Oče našu, sad će nam biti Uskrs, ili ti hrvatski staroiranski vuzem ili bazam, kažemo, i ne uvedi nas u napast. Što je za nas ne uvedi nas u napast? Koja je to napast? Šta je to napast? Napast je staroiranski izraz, staroiransko ime za zloduha, ime zloduha. Kao u kršćanstvu imamo zloduha koji se zove Lucifer, u mazdaizmu je taj lik, taj zloduh se zove napast.
Pa onda prema tome, dakle, da smo sačuvali tu vjersku nit od staroga vijeka do danas. Ne? Dakle, idemo dalje i onda ovdje imate tekstovi iz Gata koji su